Pozdrav, ja sam inspektor Ivan, na današnjem pregledu imam zaposlenik iz 2018. godine, s pređenom njih 44.000 km, vozilo dolazi u voz paket opreme, manualni je mjenjač, treba izdvojiti prednja istražnja LED svjetla, parkirne senzore, tonirana stražnja stakla, te aluminijske felge, karoserija vozila je u dobrom stanju, nema vidljivih nikakvih većih oštećenja, poko je manje oštećenja na vozilu. Uređajem za mjerenje debljine laka, provjereno je cijelo vozilo. Sve do nekih 160 mikrona je tvornički lak, kad je preko 200 znači da je vozilo bilo lakirano. Vozačevo sjedalo podesivo po visini, kožna su sjedala, multifunkcionalni kožni volan s tempomatom, ozvučenje. Vozilo mirno radi, digitalna instrument ploča, na njoj nema nikakvih znakova upozorenja, vozilo je također provjereno dijagnostičkim uređajem, head up display, dodirni ekran, pomoć na cesti, navigacija, automatska je dvozonska klima, grijanje prednjih sjedala, stražnja klupa u dobrom stanju, individualno preklopna stražnja sjedala, dva USB priključka, preklopni stolić, te sjedala na prozorima, gepek, prilikom spuštenja sjedala dobi se ravna podloga i jako puno prostora u autu ako se treba nešto prevesti. Nema nikakvih problema, električno spuštanje sjedala. Vozilo će već danas biti na Neostar platformi, možete za njega zatražiti probnu vožnju i doći ga pogledati i isprobati u živo. Na probnoj vožnji je Neo inspektor koji s vama prođe cijelo vozilo. Neostar jamstvo za ovo vozilo je godinu dana. Lijepi pozdrav i vidimo se na probnoj vožnji.